Trećeg utorka u mjesecu ožujku obilježava se Svjetski dan socijalnog rada. Svečano je bilo na Filozofskom fakultetu u Mostaru, gdje je održano predavanje o poštivanju različitosti kroz zajedničko društveno djelovanje. Djelovanje socijalnog rada je primarno usmjereno na skrb o ranjivim skupinama, ali i na jačanje solidarnosti u zajednici. Samo zajednički možemo napraviti promjenu u društvu, što je zapravo i osnovna zadaća socijalnog rada, da surađujemo sa našom lokalnom zajednicom i da te različitosti nekako pokušamo prihvatiti u dio normalnog društva. Meni je jako drago što je naša lokalna zajednica prepoznala važnost uključivanja ranjivih osoba poput osoba sa Down sindromom, pa ih možemo vidjeti recimo u nekim trgovačkim lancima ili zaposlenim u kafićima ili nekakvim ustanovama koje se bave gospodarstvom, da su prepoznali zapravo važnost uključivanja osoba s invaliditetom. To je zapravo neka poruka danas, da mi želimo obrazovati ranjive skupine za mogućnost zapošljavanja. Ne da ih obrazujemo samo radi obrazovanja, nego da im osiguramo i omogućimo zapravo zapošljavanje nakon završetka školovanja. Globalna tema inače za današnji dan jeste poštivanje različitosti kroz zajedničku društvenu akciju, tako da će se predstaviti novi model rada, upućivanja, procjenjivanja djece ometane u psihofizičkom razvoju kroz model međunarodne klasifikacije funkcioniranja invaliditeta i zdravlja. Predstavljeni model ima za cilj osigurati bolji položaj u društvu osobama s invaliditetom. On predviđa djelovanje na lokalnu zajednicu u smislu da u slučaju ako nešto od resursa nije trenutno dostupno u našoj županiji, da to pokušamo naći u nekom drugom obližnjem mjestu u kojem je to dostupno. Mi smo dakle dužni sve roditelje uputiti na one lokalne resurse koji su na raspolaganju. Da nekako uvijek pričamo o tim pravima djece s teškoćama u razvoju, prava osoba s invaliditetom, ali mislim da je to uvijek tema na koju nemamo toliko dovoljno odgovora, mnoštvo je pitanja. Mislim da upravo ovaj način ove procjene može definitivno olakšati funkcioniranje i dakle bolji položaj osoba s invaliditetom u društvu. Socijalni rad je zanimanje koje nije nastalo iz teorije, nego iz potrebe za skrbi o ranjivim skupinama i osobama. Ovom prigodom svim socijalnim radnicima, ali i korisnicima socijalne zaštite, želimo sretan njihov dan.